Danas ću pripremati juneće jezike. Ovdje imam standardni juneći jezik koji ćemo skuhati i obraditi. Ovdje imam suhi jezik, kao suho meso, a ovo je dry age jezik, 93 dana bio u ageru. Ovo sam prvi put probao sa gastrotražilicom u Sloveniji i bio oduševljen. Hoće li danas biti tako, vidjet ćemo. Dodat ću luk i bijeli luk. Biber i sol. Lovorov list i ostavim da se kuha. Ako vas zanima kako se pravi suhi jezik, napišite mi u komentaru pa ćemo napraviti taj video. Sličnu verziju imate na kanalu, postavit ću ovdje, možete kliknuti i pogledati. Radi se o toplo dimljenim jezicima. Proces je brži, a za nekog možda bolji.
Komad koji sam dobio nakon što sam očistio je izuzetno mekan i ima jak miris. Sad ću ga izrezati i pripremiti za pečenje. Kao kamen. Nevjerovatno koliko se osjeti dry age. Samo se on u suštini osjeti, ali nije ni blizu onog iz Slovenije. Onaj je do duše bio Wagyu. Ovaj je dosta žilaviji. Jezik se skuhao, sad ću ga ubaciti u hladnu vodu kako bi ga lakše ogulio. Uz ovaj jezik ćemo napraviti salsu. Izrezat ću paradajz, luk, bijeli luk i ljutu papriku.
zagrijanu tavu ću dodati izrezano povrće. Posolim. Sjeckam peču.